Fra Daniel Natale je redovni kapucin koji je umro 1994. U srpnju 2017. započeo je proces beatifikacije za proglašenje blaženim. On je 1952. godine u klinici Regina Elena doživio izvanredan slučaj koji je značajan utjecao na njegov život, kada je naime doživio kliničku smrt. Fra Daniel našao se na operaciji, ali u jednom trenutku osjetio da tone u san. Liječnici su konstatirali da je pao u komu, koji je ostao 3 dana. Nakon ta 3 dana je umro, izdana iz smrtovnica. Obitelj se je okupila kako bi molila za pokojnika, ali međutim, nakon nekoliko sati, na zaprepaštenje okupljenih, pokojnik se iznenada vratio u život. A što se dogodilo s Fra Danielom u tih nekoliko sati, evo njegove vlastite priče. Stajao sam pred Božjim prijestoljem, vidio sam Boga. Ne kao strogog suca, nego kao milosrdnog i ljubaznog oca. Shvatio sam da gospodin brine za mene od prvog do posljednjeg trenutka mog života. Da me voli kao da sam jedino stvorenje na zemlji. Ali sam shvatio da ja nisam uzvratio na tu beskrajnu ljubav. Bio sam osuđen na 2 do 3 sata čistilišta. I onda ću zauvijek biti s Bogom. Skakao sam od radosti. No onda sam doživio okrutnu bol. Bolila su me najviše čula s kojima sam najviše vrijeđao Boga na zemlji. Kod mene je to bilo oči i jezik. Sam najviše patio. Patnja je nevjerojatna. Ti osjećaš kao da imaš tijelo. Imaš osjećaj da će ta patnja trajati zauvijek. Otišao sam jednom svom bratu zamoliti ga da se moli za mene. Brat je bio iznenađen što je čuo moj glas, ali me nije vidio. Pitao je: gdje si? Zašto te ne mogu vidjeti? Te sam shvatio da ja nemam tijelo. Ovo vrijeme u čistilištu izgledalo je kao najmanje 300 godina. U jednom trenutku, bar sam tako mislio, u jednom trenutku ukazala mi se Gospa. Ja sam ju preklinjao, govorio sam joj: izmolim mi od Boga milost da se vratim na zemlju, da mogu proživjeti čistilišta na zemlji i tamo djelovati samo iz ljubavi prema njemu. Vapio sam za ovu nakanu. Vidio sam i Padre Pija. Vikao sam mu: moli za mene da Bog oslobodi od plamena, dade mi milost čistilišta na zemlji. I onako tog ništa više nisam mogao vidjeti. Ja sam Mariju da je pognula glavu da mi se smiješila. I točno, govorim vam, u tom trenutku ja sam se vratio svoje tijelo. Bio sam pod plahtom. A ljudi koji su me promatrali, molili, oplašeni su počeli vikati. Tražili su medicinske sestre i liječnike. Sljedećeg jutra sam ustao iz kreveta potpuno zdrav. Ali tog dana doktor Ricardo, onaj koji je pisao moju smrtovnicu, stajao je sad ispred mene sa suzama u očima i rekao: da, vjerujem sada, vjerujem u Boga, vjerujem u crkvu. Prije ovoga čovjek je bio nevjerni. Fra Daniel do kraja života živio je čistilište na zemlji. Na kraju života rekao je: sestro moja, prošlo je 40 godina otkako se ne mogu sjetiti što znači sjećati se dobro. Pati u čistilište su teška i za lake grijehe treba se skupiti. Stoga nemojmo olako shvaćati grijehe, izbjegavajmo ih, ispovjedajmo ih, kajmo se. Napravimo blago i od života i poteškoća, svu patnju prikazujmo. Brat Daniel rekao još jednu važnu stvar. Ono što uzrokuje najveću bol u čistilištu nije toliko vatra, već osjećaj da ste daleko od Boga. I činjenica da ste na zemlji imali sva sredstva da izbjegnete čistilište, a niste ih koristili. Tamo shvatiš njegovu dobrotu, ljubav, shvati je već sad na zemlji. Jer ne možemo mu čistilišta prići dok se ne očistimo. Bog nam daje sredstva da živimo sveti. Radi se o molitvi, sakramentima, hraniti se Božjom riječju, vršiti Božju volju, provoditi u djelo.
Grijesi su i dobro koje smo zanemarili. Odgovarat ćemo. Molite za dušu u čistilištu, jer one računaju na vašu pomoć.